Povodom dana Srpskog jedinstva predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik organizovao je svečani prijem u Palati Republike u Banja Luci. Dodik je naglasio istorijsku važnost 15. septembra i proboja Solunskog fronta. On je najavio i izgradnju impozantnog spomenika, ali nije bio sasvim siguran kojem srpskom kralju. Republika Srpska živi ovaj praznik u nadi da ćemo sljedeći dočekati sa još većim jedinstvom, još većom slobodom. I sa još više istaknutih zastava srpskih trobojki, bilo Republike Srpske ili Srbije, ovdje u Republici Srpskoj, na svakoj kući, svakom stanu, svakom balkonu, svakoj poslovnoj zgradi. Narod bez ponosa nema pravo na budućnost. A srpski narod je ponosan narod. Zato sam odlučio zajedno sa svojim saradnicima ovdje da baš danas uz ovaj prigodni program koji smo organizovali i kroz glumca koji je ovdje govorio monolog, da u Banja Luci napravimo impozantan i za sva vremena spomenik kralju i jedinitelju Aleksandru, koji će biti ovdje na lokaciji. Vjerujem da ćemo uspjeti da baš ovdje gdje, gdje kod pozorišta, raširimo na kružni tok, a u sredini da napravimo taj spomenik. To će biti nešto što će ostati za sva vremena. Vjerujem da ćemo u naredne 2-3 godine to uspjeti da uradimo. Znači, nije to samo spomenik, nego će to biti kružni tok koji će biti dominantan kružni tok u ovom gradu. Što nešto pogriješio? Šta? Petar prvi, da. Petar prvi Karađorđević.